Pozdrav! Često čujemo da se tvrtka uhvatila u koštac sa pripremom segmentiranih newslettera koji planiraju poslati na manji broj adresa, no u praksi cijen je na kraju ipak bio veći, iz razloga jer su slali isti newsletter svim kontaktima. Jasno je da i akcijska ponuda općeg sadržaja koju šaljemo u newsletterima ima svoju svrhu. Ako ništa drugo, prilagođena je sezoni i zasigurno privlači kontakte koji inače ne bi bili uključeni u segment. Svoj newsletter svakako možemo poboljšati kombinacijom općeg i personaliziranog sadržaja. Ne samo segmentiranog na dvije ili nekoliko grupa, nego sadržaj koji se određuje za svakog pojedinca posebno. Ukoliko je osoba nedavno bila u našoj trgovini, možemo joj ponuditi proizvode koje je posljednji put pregledavala. Možemo joj također izložiti personalizirani set proizvoda koji generira umjetna inteligencija. Navedeni set uzima u obzir posljednje pregledavane proizvode, posljednje kupnje, uspoređuje kupca sa sličnim kupcima i priprema izbor proizvoda koji bi ga najvjerojatnije mogli zanimati. Takvi popisi proizvoda imaju visok stupanj personalizacije te samim time i relevantnosti. Zbog toga ostvaruju više klikova kao i kupnje. Ujedno s takvim popisom imamo i manje posla nego sa ručnim pripremanjem popisa proizvoda za nekoliko segmenata kupaca. Vjerujem da će ovo posljednje sigurno razveseliti svakog marketinškog stručnjaka. Sljedeći put zaroniti ćemo još dublje u područje personalizacije i pogledati kojim kanalima ima najviše smisla privlačiti kupce. Vidimo se!